Možemo se za početak osvrnuti o današnjoj konferenciji, to jest panelu, rasprava javno zdravstvo, privatno zdravstvo. Javno i privatno zdravstvo su dva segmenta zdravstva koje se međusobno nadopunjuju i mislim da bi upravo sinergija, kvalitetna sinergija javnog i privatnog zdravstva će svakako donijeti bolju zdravstvenu zaštitu naše populacije. Evo, liječnici koji rade u privatnoj praksi tvrde da se jako puno toga treba napraviti kako bi privatno zdravstvo pod navodnicima moglo biti ispomoć javnom zdravstvu. Pa to u prvom redu ovisi kako ministarstvo, vlada, odnosno ajmo reći cijela država, vidi razvoj našeg zdravstvenog sustava. Dakle, mi svih ovih godina i desetljeća hrvatske neovisnosti vidimo da privatno zdravstvo također raste u jednoj stopi koja nije zanemariva. Danas više od 1000 liječnika radi u privatnoj zdravstvenoj zaštiti, a gdje će ona dalje naći svoje mjesto i na koji način surađivati sa javnim sektorom i sa javnim osigurateljem, zapravo je stvar šireg konsenzusa i potrebe donošenja cjelovite reforme zdravstva. Evo, kad ste se dotakli reforme zdravstva, oni su spomenuli da biti najveća razlika između stvarne cijene i cijene, recimo, koju pokriva AZZO što se tiče određenih zahvata u kojima bi oni mogli pomoći. Naravno, cijena zdravstvenih usluga je jedna od ključnih parametara kod financijskog dimenzioniranja svakog sustava. Ono što još svakako treba uzeti u obzir uz cijenu su naravno i ishodi liječenja, kvaliteta liječenja, sigurnost pacijenata. To su ključni parametri uz cijenu usluga koji trebaju definirati mjesto svake ustanove u zdravstvenoj zaštiti, bila ona javna ili privatna. I što će to na kraju značiti za samog pacijenta? Da li će veći izbor poboljšati sigurno kvalitetu i konkurenciju među samim zdravstvenim kućama, nazovimo to tako, odnosno liječnicima? Apsolutno, zdravstveni sustav postoji radi pacijenata, dakle on je osmišljen i unaprijeđivan isključivo radi pacijenata, a pacijent treba dobiti kvalitetnu uslugu. Hoće li on dobiti u javnom zdravstvu ili će joj dobiti u privatnom zdravstvu, ovisi naravno o više faktora, među njima i o cijenama koje će osiguratelj, odnosno državni osiguratelj omogućiti, ali ono što trebamo biti svako svjesni da su ishodi liječenja i kvaliteta liječenja za pacijenta najvažnije. Hvala vam najviše. Hvala.